Evo, dopustite mi prije svega da najavim raspravu koju ćemo voditi ovaj petak, a to je rasprava o raspuštanju Hrvatskog sabora. Kao što znate, u zadnjih par mjeseci promijenila su se 4 člana vlade, 3 ministra i potpredsjednik vlade. Međutim, problemi su ostali isti. Danas ću apostrofirati samo jedan, ali ogroman. To je problem zdravstva. Kada se donosi proračun za 2022. godinu, upozorili smo i ministra financija i premijera, ali onog kojem bi to valjda trebalo biti u fokusu njegovog rada, ministra zdravstva, da je proračun postavljen bez odgovarajućih temelja. Da u proračunu fali 6 milijardi kuna, jer jednostavno nisu uzeti u obzir svi troškovi koje naš zdravstveni sustav proizvodi. I evo ga. Ministar financija je prekjučer priznao da se godišnje, odnosno pardon, mjesečno, generira dodatan dug od 400 do 500 milijuna kuna. Na godišnjoj razini to je između 5 i 6 milijardi. Da bih to stavio u korelaciju, troškovi, odnosno cijena potresa na Baniji je oko 40 milijardi kuna. Ovaj iznos koji fali u državnom proračunu bi u 7 godina bio dovoljan da pokrije sve troškove obnove od banijskog potresa. To je ono što je vlada zaboravila staviti u proračun. Koje su posljedice? Posljedice su to da neke bolnice od početka ove godine ne podmiruju svoje obveze, ne plaćaju svoje račune. Prije godinu dana imali smo obustavu lijekova hrvatskim bolnicama, a ako vlada nešto ne poduzme po pitanju dugova koji se u zdravstvu generiraju, onda ćemo tu obustavu vrlo vjerojatno imati uskoro ponovo. To je potpuno neprihvatljivo. Zato želim jasan odgovor, prije svega od Beroša, ali onda i od Mariša i Plenkovića. Gdje je reforma zdravstva? Gdje je ona reforma za koju je Beroš prije godinu dana na sjednici odbora za zdravstvo rekao da ju je uputio premijeru, da ju je uputio Plenkoviću i da stoji u njegovom stolu? Hrvatsko zdravstvo pod hitno treba odgovarajuće mjere, jer ako se one ne dogode, s jedne strane imat ćemo prestanak liječenja za brojne naše građane, s druge strane imat ćemo potpuni kolaps državnog proračuna. Hvala, izvolite. Kada će SDP donijeti odluku vezano za inicijativu Zorana Kada za to dođe vrijeme? Dakle, prijedlog zakona još uvijek nije upućen u Hrvatski sabor. Ako ću ići korak dalje, reći ću da još uvijek nemamo niti službenu aplikaciju Finske i Švedske. Naravno da svi znamo da će ona doći, ali stav oko toga zauzet ćemo kada dođe vrijeme. Međutim, dopustite mi samo jednu malu digresiju vezano uz to. Kada je predsjednik Republike prije nekoliko dana prvi put progovorio o svojoj inicijativi, spomenuo je jednu bitnu stvar. A to je da se u Europi očito ne postupa na jednak način prema svima. Kada sam učio u Europskoj uniji još na faksu, učili su nas da je ona sazdana na solidarnosti. Gdje je ta solidarnost kada se blokira hrvatski pristup Schengenu? Ili kada se blokira pristup Rumunjske, Bugarske šengenskom prostoru? Gdje je ta europska solidarnost kada se blokira pristup Makedonije prema Europskoj uniji na isti način kao što se blokirao Makedoniji kada je htjela ući u NATO? Uvijek neko nekoga blokira, mi stojimo po strani, brinemo se jedino kada se to direktno tiče nas, kao u slučaju slovenske blokade pristupa Europskoj uniji. Uvijek smo bili dobri đaci, ponašali se kao da se sve to nas ne tiče, kao da je sve normalno, kao da je sve divno i krasno. Predsjednik Republike je sada podržao, odnosno predložio jedan drugi pristup. Ne znam kakve će rezultate taj pristup dati. Ali pratit ćemo. Vidjet ćemo da li međunarodni akteri reagiraju, da li će nešto poduzeti po pitanju izbora u Bosni i Hercegovini, ali i drugih problema koje imamo, a jedan od njih je ovaj kojeg sam apostrofirao. Ulazak Hrvatske u Schengen. Da li će biti imalo pomaka po tim pitanjima? Na temelju toga, naravno, i svega ostaloga, donijet ćemo svoj stav i do trenutka kada bude glasanje u Hrvatskom saboru o pristupanju Finske i Švedske ili Finske i ili Švedske, znači da je taj stav. Ne brinite. Na pravne strane, hoće li predsjednik i u kojim uvjetima staviti veto? Dakle, što se tiče pravne strane, upit za to molit ću vas da pošaljete glavnom tajništvu NATO-a, jer su oni jedini koji mogu dati meritoran odgovor na to pitanje. Dobro, vi kao šef SDP-a, smatrate li da u istinu treba dovoditi u vezu Švedsku zajedno s izbornim zakonom u BiH?
Smatram da u ovom trenutku hrvatska vanjska politika ne uspijeva pronaći adekvatnu potporu i adekvatne odgovore na probleme koje mi kao Hrvatska imamo. Spomenuo sam jedan, ulazak Hrvatske u Schengen. Imamo i drugi, pitanje situacije u Bosni i Hercegovini. Dosadašnji način kako smo vodili vanjsku politiku, gdje smo u mnogome pristali na svojevrsni neokolonijalistički odnos u svijetu, gdje male nitko ni za što ne pita, nije donio nikakve rezultate. Ajmo u sljedećih nekoliko tjedana vidjeti da li će ovaj novi pristup kojeg je započeo predsjednik Republike donijeti ikakav rezultat. I onda na temelju toga meritorno odlučiti kako ćemo se postaviti. A kako